Počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dan je državnosti koji se obilježava u spomen na konstituiranje prvog demokratski izabranog višestranačkog sabora 30. svibnja 1990. godine. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća za sve koji su položili živote na oltar domovine, dan državnosti obilježen je i na području Vukovarsko-srijemske županije. U Otoku je održana sjednica gradskog vijeća. Između ostalog, govora je bilo i o financijskim rezultatima u 2022. Prema riječima resorne pročelnice, prošla godina okončana je s nešto više od 34 milijuna kuna, odnosno viškom prihoda i primitaka, a svi planirani projekti su realizirani. U prostorijama Matice Hrvatske u Vinkovcima održan je susret s jednim od najpoznatijih hrvatskih pisaca, predsjednikom Matice Hrvatske Mirom Gavranom, koji je vinkovačkoj publici predstavio svoju knjigu Obrana Jeruzalema. U društvenom domu u Gunji u povodu na dolazeće velike obljetnice predstavljena je istoimena monografija 650 godina svetišta Šumanovci, autora Drage Iličića. Brojni posjetitelji uživali su i u premijeri pjesme iz spota Majka Šumanovačka, a predstavljena je i zbirka pjesama i svjedočanstava o gospi Šumanovačkoj, čiji je autor Ilija Mišković. Hrvatska slavi Dan državnosti koji se obilježava u spomen na konstituiranje prvog demokratski izabranog višestranačkog sabora 30. svibnja 1990. godine. Radio je nešto duže od dvije godine i u tom je razdoblju, odrađujući dio mandata u posebnim ratnim okolnostima, donio povijesne odluke o hrvatskoj suverenosti i samostalnosti te o raskidu državno-pravnih veza s bivšom SFRJ kao i Božićni ustav. Sve do 2020. 30. svibnja obilježavao se kao Dan Hrvatskog sabora. Donošenjem novog zakona o blagdanima, spomendanima i neradnim danima u Republici Hrvatskoj, 30. svibnja ponovno se, kao i prije 2001. godine, obilježava kao Dan državnosti Republike Hrvatske. Tim povodom predsjednici Hrvatskog sabora i vlade Gordan Jandroković i Andrej Plenković položili su vijence kod spomenika domovini. Središnja svečanost proslave Dana državnosti i 10. godišnjice hrvatskog članstva u EU bit će svečani koncert koji se večeras održava u Zagrebačkom Hrvatskom narodnom kazalištu. A polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća za sve koji su položili živote na oltar domovine, Dan državnosti obilježen je i na području Vukovarsko-srijemske županije. Vukovar ili kako ga nazivaju grad heroja danas. Na jednoj strani turisti koji ga razgledavaju i slušaju o njegovoj povijesti, s druge pak strane građani koji se odmaraju u obližnjim kafićima i praznikuju. Danas osjećaj, pa evo vidite, nema nigdje zastav, nema ničega. Osjećaj da je kao dan danas nedelja, takvi mi osjećaj. No ne i onima koji žive van granica Lijepe naše i vraćaju se kada god to mogu, jer kako kažu, ovdje im je dom. Lijepo je ipak među svojim narodom i... Svaka čast, Austriji, svemu, ali dom je dom, to je. Taj dom kojem se uvijek iznova vraćamo i gradimo ga, san je bio svih Hrvata i tog 30. svibnja 1990. godine, kada je konstituiran višestranački sabor. Zatim taj povijesni datum proglašen i Danom Hrvatske državnosti. Ja bi se vola vratiti u to vrijeme, jer to su bili sretni događaji. I prvi korak, kako je tada rekao dr. Franjo Tuđman, na povratku hrvatskog naroda i njegove države, evropskoj, civilizacijskoj, političkoj, kulturnoj i gospodarskoj tradiciji. Za polaganje vijenca, svečani korak. Stup, baj, gotov, pozdrav. Gotov, zdrav. Obilježavamo Dan državnosti i Dan branitelja Vukovarsko-srijemske županije i iskoristit ću prigodu da još jednom izrazim vječnu zahvalnost za one koji su dali, utkali svoje živote u temelje Republike Hrvatske.
posebice ovdje na istoku Hrvatske, gdje su ugašeni mnogi životi. Ovi bijeli križevi simbol su stradanja, patnje i žrtve ovdašnjeg čovjeka, ali i opomena da stvaramo državu zbog svih onih koji nema onakvu kakvu su oni sanjali. Državu iz koje se ne odlazi, već u kojoj se ostaje. Svako treba poći od sebe, što je, kako i koliko doprineo i koliko je želio ostati, koliko je želio otići. Živimo u vremenu kada granice ne postoje i to je očekivana pojava. Sve ono što županija, a i Republika Hrvatska i vlada poduzima, mislim da će vrlo brzo dati rezultate i zaustaviti taj proces. Svih koji su položili živote na oltar domovine prisjetili su se i čelnici grada Vukovara, koji su polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća obilježili Dan državnosti. Čestitajući svim građanima Dan državnosti, Penava je odgovarajući na pitanje vezano uz iseljavanje i probleme koji tište hrvatskog čovjeka rekao da nam treba puno više pozitivne energije i odlučnosti. Ne stvaramo taj dovoljan poticaj u mladim ljudima kako bi kreirali na način da postanu jaki, samosvjesni, domoljubni, sposobni, snalažljivi, orijentirani u smislu izgradnje svog društva, a ne na neki način imamo ambijent u Hrvatskoj da te mlade gledamo već sa perspektivom odlaska. Naravno da treba puno više pozitivne energije, puno više odlučnosti. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća podno spomen obilježja Dan državnosti, Dan branitelja grada Vinkovaca i Vukovarsko-srijemske županije obilježen je i u Vinkovcima. Dan je ovo, ustvrdio je vinkovački gradonačelnik, koji u svim Vinkovčanima treba buditi ponos obzirom na ono što je u Domovinskom ratu i stvaranju domovine dao ovaj grad i njegovi stanovnici. Trebamo se s time ponositi, trebamo se ponositi sa svim onima što smo učinili kroz povijest i zato jedno veliko hvala našim braniteljima. Ne prisjetiti se danas prvoga predsjednika, ne prisjetiti se svih onih koji su, danas ih nema, svi oni koji su u tom trenutku imali mudrosti, imali snage da povedu hrvatski narod, ne bi jednostavno bio ispunjen Dan državnosti. Jako smo ponosni što je danas naš dan branitelja grada Vinkovaca. I slavimo jedan dan koji su kroz povijest naši preci čekali, očekivali i mi smo ga doživjeli. Taj doživljeni san i obvezuje sve, baš sve, jer koliko budemo davali domovini, toliko ćemo u našoj, toliko željenoj domovini i uživati. A domovina, ona je, sama riječ kaže, naš dom, naše utočište i mjesto gdje se uvijek iznova vraćamo i osjećamo svoj na svome. U Otoku je održana sjednica gradskog vijeća. Financijski rezultati ostvareni u prošloj godini, kako se moglo čuti, zadovoljavajući. Prema riječima resorne pročelnice, 2022. godina okončana je s nešto više od 34 milijuna kuna, odnosno viškom prihoda i primitaka, a svi planirani projekti su realizirani. Riječ je između ostalog bilo i o problematici organizacije rada u djelatnosti obiteljske medicine. Problem nedostatak liječnika. U Vinkovačkom domu zdravlja, kako je vijećnicima pojasnio ravnatelj Petar Kulić, nastoje uz maksimalne napore i organizaciju doskočiti tom problemu, za koji je uvjeren da će se u dogledno vrijeme riješiti uz pomoć osnivača, županije i države te u stimulacijske mjere. Kada godinu okončate pozitivno, imate novce u blagajni, onda imate razloga trljati ruke i sigurnim korakom kročiti dalje. Financijski rezultati su neumoljiv arbitar i najbolji pokazatelj, a upravo njih je vijećnicima prezentirala resorna pročelnica kada je govorila o godišnjem obračunu proračuna za 2022. godinu. Prihodi i primici su na razini oko 34 milijuna i 350 tisuća kuna, nešto malo manji su rashodi i izdaci za nekih 197 tisuća kuna, tako da možemo reći da smo prošlu godinu završili sa viškom prihoda i primitaka nad rashodima i izdacima i realizirani su određeni projekti koji su bili planirani za 2022. godinu.
i ovaj za 2023. godinu doživio je i svoj prvi rebalans. Obzirom na realizaciju projekta Ciglane koji je nešto manji u odnosu na planiran, smanjuje se znači, ta investicija, projekt je završen, realizacija je puno manja nakon provedbe javne nabave od one što je planirana. Do izmjene u financijskim stavkama došlo je i kod još jednog projekta. Imamo umanjenje za realizaciju projekta sanacije zgrade pošte u kojoj je planirano preseljenje našeg komunalnog poduzeća. Ove godine ćemo realizirati kupovinu tog objekta, a onda iduće godine se planira uređenje samog prostora. Ono što je također zaokupiralo pozornost vijećnika jest problematika organizacije rada u djelatnosti obiteljske medicine. Nedopustivo nam je kao gradu da nemamo liječnika niti u Otoku, niti u Komletincima, odnosno imamo nekakva privremena rješenja koja za naše sugrađane sigurno nisu nešto što je dobro i kvalitetno. U Vinkovačkom domu zdravlja, kako je pojasnio vijećnicima ravnatelj Petar Kulić, čine maksimalne napore i uz organizaciju rada nastoje problem s kojim se bore duže vrijeme i riješiti. Zahvalio se liječnicima jer, kako je rekao, idu iz ambulante u ambulantu kako bi bili na usluzi svim pacijentima. Vjerujem da u dogledno vrijeme uz odgovarajuće mjere, stimulacijske mjere i neke druge mjere sa strane županije, osnivača i države možemo taj problem riješiti koji je dosta aktualan. Aktualna je i obnova Komletinačke crkve. Inicijator da se krene u taj posao je grad Otok i gradonačelnik koji je istaknuo da su održana i dva radna sastanka vezana uz to pitanje u nadbiskupiji. Mi smo kao grad donijeli odluku da ćemo 50% financijskih sredstava za obnovu i uređenje crkve osigurati u svom proračunu. To smo napravili i u ovoj godini, to će tako naravno to će tako i biti. Čekamo početak obnove i mi ćemo sva financijska sredstva uplatiti onda kada to bude trebalo. A kako bi se sve zahuktalo, na vijeću je donesena odluka vezana uz potporu u iznosu od 10.000 kuna koja se odnosi na donatorsku akciju koja će biti organizirana s ciljem obnove crkve u Komletincima. U prostorijama Matice Hrvatske u Vinkovcima održan je susret s jednim od najpoznatijih hrvatskih pisaca, predsjednikom Matice Hrvatske Mirom Gavranom. Gavran je autor brojnih komedija, drama, pripovjedaka i romana, a njegovi tekstovi prevedeni su na više od 30 jezika. Vinkovačkoj publici predstavio je svoju knjigu Obrana Jeruzalema. Miro Gavran rođen je 1961. godine u Gornjoj Trnavi. Od najranijih dana pokazivao je izuzetan talent za pisanje i stvaranje priča. Njegova strast prema kazalištu razvijala se tijekom odrastanja, već kao tinejdžer počeo je pisati svoje prve drame. Njegova djela prevedena su na više od 40 jezika, izvedena na pozornicama diljem svijeta. A zahvaljujući ogranku Matice Hrvatske Vinkovci, stigao je i u grad na Bosutu. Susret je bio posvećen njegovoj najnovijoj knjizi Obrana jer Jeruzalema, koja je privukla veliku pozornost čitatelja diljem Hrvatske. Ja sam to u biti napisao za svoju dušu, onda kada je izdavačka kuća Stilus to objavila u 1500 primjeraka, ja sam mislio da su pretjerali s tim, međutim nakon 6-7 mjeseci knjiga je bila potpuno rasprodana, pa su išli s drugim izdanjima, sad su mi javili da će uskoro i treće, što će reći da je to publika evo ovih godinu i nešto dana jako lijepo prihvatila i očito su ljudi u tom mom pogledu na ovaj svijet pronašli neke svoje doživljaje istog svijeta. Predstavljanjem knjige Obrana Jeruzalema ogranak Matice Hrvatske Vinkovci pružio je izvanrednu priliku lokalnoj zajednici da se poveže s istaknutim književnikom. Ovaj susret bio je prilika za kulturnu razmjenu između pisca i publike te za promoviranje književnosti i kulture u Vinkovcima, poručeno je na susretu. Uvijek kad u sredinu dođe neko od hrvatskih velikana, to je poseban događaj, a posebice neko kao što je Miro Gavran, čija su djela prevedena na 40 svjetskih jezika, koji je jedini živući svjetski pisac koji ima svoj festival drame koji je europski do sad se izvodio u 5 država gdje se izvode samo njegove drame. I koji je evo ovako bio i ostao veliki, skromni i jednostavni čovjek. Čovjek koji za sebe ima 30 književnih i kazališnih nagrada u Hrvatskoj inozemstvu, po čijim je dramama nastalo više od 350 kazališnih premijera diljem svijeta, a koje je vidjelo više od 4 milijuna ljudi.
a mjesto više tražilo se i sinoć u društvenom domu u Gunji. Pred brojnom publikom povodom velike obljetnice predstavljena je istoimena monografija 650 godina svetišta Šumanovci, autora Drage Iličića. Brojni posjetitelji uživali su i u premijeri pjesme i spota Majka Šumanovačka, koju izvode Stanko Šarić, Žak Houdek i Pero Galić. Autor teksta je velečasni Ivan Živić, gunjanski župnik i upravitelj svetišta, a glazbe Slavko Nedić. Ovaj događaj bio je obogaćen i promocijom zbirke pjesama i svjedočanstava o Gospi Šumanovačkoj, čiji je autor Ilija Mišković. Svetište Gospe Šumanovačke najstarije na području Vukovarsko-srijemske županije i drugo po starosti Marijansko svetište u Đakovačko-osječkoj nadbiskupiji. U novome će ruhu dočekati brojne vjernike, goste i uzvanike koji će se 17. lipnja okupiti na procesiji svečanoj svetoj misi. Svi će oni nazočiti jednom od najvećih i najznačajnijih događaja u Cvelferiji i na dostojanstven način obilježiti ovu važnu obljetnicu. Mi se već punih 5 godina pripremamo zapravo za ovu veliku obljetnicu koja će se dogoditi 17. lipnja. Najprije smo krenuli sa temeljitom obnovom svetišta, što smo u velikom dijelu zapravo obnovili svetište. A htjeli smo povodom ove obljetnice naravno da bude niz događaja koji će na neki način odjeknuti i koji će prenijeti glas o Gospi Šumanovačkoj i o Šumanovcima. Vjeruje kako će u budućnosti Šumanovci postati prepoznatljiva duhovna destinacija, a posebno važnim smatra promociju vjerskog turizma, što će razvojno doprinijeti cijelom kraju. Tako i ovaj večerašnji događaj možemo reći jedinstven, jer imamo 3 stvari koje će biti predstavljene, a koje će ostati kao trajni dokument i kao svjedočanstvo ne samo ove obljetnice, nego i svega onoga što se događalo u zadnjih 650 godina. Velečasni Živić cijeli je projekt nazvao Novo ruho Šumanovaca, a sve s ciljem kako bi svetište postalo mjesto stalnog okupljanja i nadahnuća vjernika. Vjeruje kako će tome doprinijeti i monografija 650 godina svetišta Šumanovci autora Drage Iličića. A ovo svetište traje i zahvaljujući ljudima ovoga kraja koji svake godine u razna vremena, u raznim prigodama dolaze. I moja je poruka svima koji nisu znali za ovo svetište, svima koji nisu vidjeli, dođite, vrata su vam otvorena, doživit ćete nešto lijepo, duhovno ćete se obogatiti. Uz monografiju predstavljena je i zbirka pjesama i svjedočanstava o Gospi Šumanovačkoj, čiji je autor Ilija Mišković. Zanimalo nas je kako su nastajale pjesme. Kad dođete na Šumanovce, kad osjetite tu tišinu, taj mir koji uđe u vas, to je nešto neopisivo. To vas jednostavno potakne da počnete pisati. Želim poručiti njome daljima da dođu, da obiđu te Šumanovce, da vide tu ljepotu i kada odu iz njih, 100% garantujem da će se iznova vraćati tamo. Jer svetište Gospe Šumanovačke najstarije županijsko i drugo najstarije svetište u nadbiskupiji. Ne znam što bi prije rekao da sam sretniji i zadovoljniji. Evo, krenimo od monografije. To je jedna opširna monografija koja zaista ova prigoda zaslužuje jednu takvu monografiju, jednu takvu knjigu. Uz nju naravno da se naslanja i taj video spot i prekrasna pjesma i naravno pjesme posvećene uglavnom Gospi i Šumanovcima. Ovu jedinstvenu večer zaokružila je premijera pjesme i spota Majka Šumanovačka, koju izvode Stanko Šarić, Žak Houdek i Pero Galić. Autor teksta upravo je velečasni Ivan Živić, a autor glazbe Slavko Nedić. Gromoglasni pljesak sve je govorio. I danas kad sam slušao tu pjesmu prije premijere, uvijek se naježim. To je dovoljno meni koji sam toliko pjesama napravio i toliko puno isproducirao pjesama u ovih 25 godina. Jednostavno, naježim se kad čujem pjesmu. Vjeruje, kaže Ivanetić, kako će mnogi jednako odreagirati kada čuju pjesmu i poruku koju nosi. Za kraj ponovimo kako je proslava novo uređenog svetišta 3. subote u lipnju, a ona će okupiti u procesiji i na svečanoj svetoj misi brojne vjernike i uzvanike. Toliko u ovom izdanju Dnevnika. Podsjećamo još na najvažnije vijesti dana.
Dan je državnosti koji se obilježava u spomen na konstituiranje prvog demokratski izabranog višestranačkog sabora 30. svibnja 1990. godine. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća za sve koji su položili živote na oltar domovine, Dan državnosti obilježen je i na području Vukovarsko-srijemske županije. U Otoku je održana sjednica gradskog vijeća. Između ostalog, govore bilo je o financijskim rezultatima u 2022. Prema riječima resorne pročelnice, prošla godina okončana je s nešto više od 34 milijuna kuna, odnosno viškom prihoda i primitaka, a svi planirani projekti su realizirani. U prostorijama Matice Hrvatske u Vinkovcima održan je susret s jednim od najpoznatijih hrvatskih pisaca, predsjednikom Matice Hrvatske Mirom Gavranom, koji je vinkovačkoj publici predstavio svoju knjigu Obrana Jeruzalema. U društvenom domu u Gunji u povodu na dolazeće velike obljetnice predstavljena je istoimena monografija 650 godina svetišta Šumanovci, autora Drage Iličića. Brojni posjetitelji uživali su u premijeri pjesme iz spota Majka Šumanovačka, a predstavljena je i zbirka pjesama i svjedočanstava o gospi Šumanovačkoj, čiji je autor Ilija Mišković. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Doviđenja.